Tko je bio na Gavelinoj premijeri, a tko na velikoj sportskoj konferenciji, saznala je naša Ivana Zorić. Premijerna izvedba Marinkovićeva Kiklopa u Gaveli prošlog je vikenda oduševila zagrebačku publiku. Prvo postavljanje na scenu tog složenog dijela hrvatske književnosti 20. stoljeća, nakon više od 4 desetljeća, pretvorila se u dugo očekivani kulturni događaj kojemu su nazočile osobe iz javnog života, uključujući premijera Andreja Plenkovića. Bilo je zaista dinamično, zahtjevno je staviti Kiklopa na daske, staviti ga u kazališnu predstavu, međutim čini mi se da je redatelj uspio, da su glumci bili sjajni i da je ovo jedna velika prigoda za jednu možda čak malo više generacija da vide kako to izgleda vidjeti Ranka Marinkovića u sjajnoj izvedbi glumaca Gavele. Tu su kolege napravile sjajan posao i mislim da je bilo odličnih uloga i da je to upravo ono što drži zapravo cijelu stvar i naravno taj predivan roman, taj predivan tekst Marinkovićev koji je zaista užitak za slušat ponovo na sceni u Zagrebu. Predstava redatelja Saše Anočića ispraćena je ovacijama i pljeskom publike kako za autorski tim, tako i za 20 glumaca koji su prošle duge i iscrpne pripreme. Radili smo zbilja puno, ali je bilo jako lijepo i zbilja smo svi uživali i kao ansambl smo zbilja onako funkcionirali na najbolji mogući način. I prije svega sam ponosan na ansambl, na kraju na produkt koji smo iznijeli. Mislim da smo napravili veliki predstav. Ovih zadnjih 10 dana zapravo smo tu spavali. Nismo ujutro bi došli, ne bi izlazili iz kazališta, ali mislim da se isplatilo. Kad nešto radite dobro, onda ne primijetite to. Cijeli ansambl je pokazao da svi za jednoga, jedan za sve i bile su duge pripreme, 4 mjeseca nije malo. Bilo je nekih i problema i promjena redatelja i tako dalje, ali evo na kraju se isplatilo sve, tako da baš je lijepo. I lijepo je vidio da je publika razdragana, da im je ova predstava bila divna. Izvedba je oduševila sve prisutne. Drago mi je da je Gavela pokazala još jedanput kakav ansambl ima, kako su uigrani, kako su 3 sata igrali savršeno. Evo, baš vidi se kako dobro funkcioniraju kao ansambl. Evo, mogu reći iz osobnog iskustva preko Amara da je stvarno išao sa osmijehom na lice, na probe i da je baš bio sretan jer imaju jednu sjajnu predstavu. Iako je predstava trajala nešto više od 3 sata, publika ju je pratila u dahu. Ja vam inače jako volim kazalište, tako da svako svoje slobodno vrijeme koristim za odlazak u kazalište i da me se pita da mogu da imam više vremena svaki dan bi bilo u kazalištu. Nažalost, manje nego što bih to htio u posljednje vrijeme iz 2 razloga. Jedan je puno ovih poslovnih obaveza, drugo je što imamo malu djecu, pa onda u zadnje vrijeme kada odemo to uglavnom sa sinom u kazalište Lutak, ali evo, bili smo tu prije, čini mi se, prilike godinu dana kad je bila još jedna obljetnica stilskih vježbi i to mi je ovako ostalo zadnje osjećanje. Bilo je lijepo.